Pozornik su u ovome zajedničkom dijelu nastupa programa. Pa poslušajmo, idemo redom, kako smo, ide prvo... Prvo domaćini idu, muška pjevačka skupina Baje iz Ivanovca. Mi smo došli iz Drežnika sela.
Evo sada nam dolaze Zuce iz Gundinaca. Sve će se i moji Sikirevčani, moji komarci. Sada nam dolaze i Kečinački mališani.